Hvala svima vama što ste danas došli u povodu praznika rada, već tradicionalno 1. svibanj u Vladici. Kako znam, već tradicionalno da ste nestrpljivi. Idemo odmah sa podjelom porcija graha, u svakom slučaju danas opušteno uživanje uz naše domaće tamburaše, našeg Branka Čulića, kako i uvijek radimo. Veselo, radosno, u sklopu, pjesmu, ples, zabavu. Veka dragi Bog poživi, evo opet smo pošteđeni koji prošle godine komaraca, nadam se da ćemo i što duže biti pošteđeni. Da, evo za 1. svibanj, dakle praznik grada, tradicionalno su Vukovarci okupili u Park šumi Jadica, gledali smo središta grada Vukovara, gdje smo evo takve domaćih tamburaša i drugih. Hvala.